Živjeli i dobrodošli nazad na rezervno kolo. Malo ćemo promijeniti temu i na neko vrijeme ćemo prestati pljucati po hrvatskim auto oglasnicima. Želja mi se malo osvrnuti prema dizajnu automobila od na primjer 70-ih godina pa prema današnjim danima. Dizajn automobila je i inicijalna ideja ovog kanala, ali pošto volim gledati polovne automobile na raznim platformama, nisam mogao odoliti da iste i ne komentiram. Automobili su se promijenili od 70-ih pa do danas, naravno zbog sigurnosnih standarda, te se zbog istih standarda dizajn prilagođava sigurnosti. Povećanjem sigurnosne opreme povećava se i težina automobila, automobili su narasli u svim smjerovima i ono što je nekada bio sedan srednje veličine, danas je manji gradski auto. Imam namjeru napraviti nekoliko videa na istu temu, dakle ovaj ću započeti sa europskim modelima od kraja 60-ih, 70-ih pa prema danas. Nemam namjeru pričati o automobilskim performansama niti kvaliteti izrade, već ću se samo fokusirati na njihov dizajn i neke zanimljivosti. Za ovaj video sam izabrao 3 zanimljiva automobila, jedan je iz Francuske, drugi je iz Italije, a treći je iz Njemačke. Predstavnik Francuske je Citroën BX, predstavnik Italije je Alfa Romeo Giulietta i predstavnik Njemačke je NSU RO 80. Svaki od ova 3 automobila je specifičan na svoj način, a povezuje ih jedna stvar, a to je dobar dizajn. Pa lagano krenimo redom. Citroën BX se proizvodio od 1982. godine do 1993. godine, kada ga je zamijenila Citroën Xantia. Citroeni su poznati po svom specifičnom dizajnu, te je uvijek trebalo proći vremena da se naviknete na njihove dizajnerske smjernice. Citroeni u prošlosti i Citroeni danas su uvijek bili sa svojim dizajnom korak ispred vremena, dakle rekao bih futuristički. Dizajn Citroena BX potpisuje karoserija Bertone na čelu sa poznatim dizajnerom Marcello Gandinijem. Citroën BX GTI loves driving, hates garage. Kutijasti dizajn, ravne plohe mu daju dozu posebnosti i šarma. Kao i tadašnji Citroen XM ili stari DS, imao je hidraulički ovjes koji je tada bio čudo tehnike i mogli ste spuštati i dizati automobil kako vam se prohtije. Unutrašnjost automobila za ondašnje pojmove je bila futuristička, a danas je malo smiješna. Ali i dalje fora. Sljedeći automobil nam je prekrasna Alfa Romeo Giulietta kodnog imena Tipo 116, koja se proizvodila od 1977. godine do 1985. godine. Giulietta je naslijedila svoje ime od starije sestre također Giuliette, koja se proizvodila od 1954. godine do 1965. ali osim imena ne dijeli ništa sa njom. Ova Giulietta je bazirana na Alfeti. Giuliettu prate ravne plohe i jasne linije, klasični 3-box dizajn, a dizajn potpisuje Ermanno Cressoni, koji je imao nadimak Ark. Zašto Ark? Jer nije bio klasični dizajner, nego arhitekta. Nakon prestanka proizvodnje Giuliette, nju nasljeđuje Alfa 75,
Također Alfa 75 bila je posljednja Alfa sa zadnjim pogonom kada dolazi 155 s prednjim pogonom, nakon nje također s prednjim pogonom Alfa 156, dizajnerski uradak Valtera da Silve, nakon 156 dolazi 159, dizajnerski uradak Giorgetta Giugiara i nakon 159 dolazi konačno Alfa sa zadnjim pogonom, a to je sadašnja Giulia. Dizajn unutrašnjosti Giuliette prati tadašnji trend ravnih linija, puno plastike i tako dalje. Ništa što bi bilo interesantno i pričati. Ali valja napomenuti da Alfa Romeo uvijek ima svoj stil dizajniranja unutrašnjosti i u svakom modelu Alfa Romeo se može prepoznati ta tradicija. Svaka Alfa, pa i ova Giulietta, ako je u dobrom i očuvanom stanju, uvijek je poslastica za oko. Slijedi jedan zanimljiv automobil koji se proizvodio od 1967. godine do 1977. godine. To je NSU RO80, automobil čiji dizajn potpisuje Klaus Lete. Što čini ovaj automobil zanimljivim? To je njegov aerodinamični dizajn, a mogućnost aerodinamičnog dizajna je zbog Wankelovog motora koji je malen i kompaktan i zbog takvih dimenzija omogućuje takav dizajn. NSU motor Werke iz 60-ih godina, a kasnije preuzima ga Auto Union Auto grupa, današnji Audi. Wankelov koncept motora 70-ih godina preuzima japanska Mazda, te ih počinje ugrađivati u neke svoje RX modele, ali Mazda ne koristi ime Wankel, nego koristi ime Renesis. Najnovija Mazda MX-30 EV koristi Wankel, odnosno Renesisov motor, kao agregat za punjenje baterija. NSU RO80 danas je automobil koji se rijetko može vidjeti na cestama, a oni najbolji primjerci čuvaju se kao izložbeni eksponati u nekim muzejima, jer taj automobil je prekrasan primjerak modernog industrijskog dizajna. Hvala što ste gledali, i ako ste gledali, sljedeći put ću doći sa 3 nova automobila. Ne znam još koja, nešto što mi padne na pamet, ali sigurno će biti nešto zanimljivo. Ako vam se sviđa ovakav sadržaj, molim vas da mi to kažete u komentarima. Like, share i subscribe. Hvala i živjeli!